Početkom godine na CESu u Las Vegasu kompanija Samsung predstavila je niz noviteta, a s jednim zanimljivim uređajem smo se i družili proteklog tjedna. Samsung Music Frame imali smo i sami prilike poslušati na zagrebačkoj prezentaciji, a u prvi tren nismo mogli slušno odrediti iz kog smjera dolazi glazba. Zvučnik nije izgleda uobičajeno, već nas je izbunio obzirom kako smo primjećivali samo okvir za slike. Sam uređaj izvrsno se uklapa u prostor poput umjetničkih djela, osim na zidu atraktivno izgleda i na bilo kojoj polici ili stolu. Zvučnik se bežično Wi-Fi ili Bluetooth povezuje s pomoć aplikacije SmartThings koja služi za mijenjanje niza postavki zvuka. Za zvuk je zaduženo šest zvučničkih jedinica sa stražnje strane u sustavu 2.0, a jednostavno se integrira u Samsung sustav kućnog kina koji uz Music Frame dobiva jednu sasvim drugačiju dimenziju. Zvuk je puniji, dublji i moćniji, što samim pogledom na zvučnik nikako ne bismo mogli zaključiti. Stvar koja nam pada na pamet je korištenje dva zvučnika sa svake strane televizora, a na taj način Music Frame ili više njih mogu biti dio Q-Symphony zvučnog sustava ukoliko koristi te Samsungów ekosystem